Štovani gospodine predsjedniče, kolegica Sobol, vi ste rekli da je zabrinuto za djecu ovim homoseksualnim brakovima, da je to posljedica predrasuda ka nas ili budala nekih konzervativaca, nepismenih ili polupismenih, i da su društvene znanosti dokazale da sta djeca žive u raju po tim brakovima. Ja vama odgovaram, ne slažem se s vama, da je taj vaš stav posljedica vaše ideološkog, bolševičkog, komunističkog, totalitarnog, totalitarističkog mentaliteta s kojim se još niste raskrstili. Kolega Marasović, molim vas, stanite malo. Dobro, još završit ću, pa ću. Samo stanite, molim. Ovo što ste sad izgovorili nema nikakve veze sa zakonom, to je samo etiketiranje kolegica, i diskvalifikacija. Kolegica je mene povrijedila jer mi je rekla da sam ja to imam svoj stav zbog nekih predrasuda. Nema, gospodine predsjedniče, predrasude, nego sam rekao svoj stav. A to što se tiče da su društvene znanosti dokazali da je to tako, to vam vrijedi isto onoliko koliko ste desetljećima tvrdili da su društvene znanosti dokazali da nema Boga. To vam toliko vrijedi.